Znači, jučer u pojestu Bužim bio ministar obrazovanja i danas smo uključili sastanak sa prevoznicima, sa načelnikom općine Bužim, gdje smo dogovorili prevoz, što znači da učenici od ponedjeljka imaju obezbjeđen prevoz i nastavu će odvijeti u tri smjene kao što je bilo sad pred ovu obustavu nastave. Evo, danas smo održali sastanak na nivou općina, direktor osnovne škole i naš prevoznic koji voze učenike. Dogovorili smo da u ponedjeljak kreće nastava u osnovnoj školi i svim drugim osnovnim školama na području općine Bužim. Prevoznici su izašli u susret, jeste da će sad privremeno ići u tri smjene. Učenici, molim roditelje i učenike za razumijevanje dok ne riješimo ovaj problem grijanja, ali i to ćemo vrlo brzo riješiti. Ovdje smo dogovorili način kako ćemo riješiti problem prevoza. Jednim dijelom manjim će se ovo i opština uključiti da plati nešto prevoza iz mjeseca februara dok se ne završi ova tenderska procedura, ali od mjeseca marta očekujem da ćemo imati redovan ugovor na koji će ministar i vlada dati saglasnost i čiji iznos će biti planiran u budžetu kantona za 2015. godinu. Uglavnom, hvala našim prevoznicima na razumijevanju, ujedno pozivam i roditelje i učenike za razumijevanje zbog još uvijek skraćene nastave, ali evo, očekujemo da ćemo i pitanje grijanja u centralnoj osnovnoj školi riješiti vrlo brzo.